Plavi baloni za svjetski dan autizma, redovna godišnja skupština kluba Zaprešćan, premijera nove predstave Zaprešićkog kazališta djece i mladih, osmi plemeniti turnir tekvondo kluba Zaprešić. Gledate vijesti televizije Zaprešić. Pod sloganom Autizam treba ranu dijagnostiku za radnu sposobnost, udruga Rubikon obilježila je Dan svjesnosti o autizmu. Cilj okupljanja na Zaprešićkoj šetnici bilo je upoznavanje sugrađana s poremećajima autističnog spektra. Druga je to godina zaredom da se u Zaprešiću obilježava Svjetski dan autizma. Članovi udruge Rubikon na šetnici su pripremili prigodni program i upoznavali građane sa svojim radom i potrebama djece s dijagnosticiranim autizmom i drugim poteškoćama u razvoju. Svake godine imamo moto, a ove godine je moto autizam treba ranu dijagnostiku za radnu sposobnost. Što znači, kao što i sve druge, kako bi rekla, poremećaj, kad se rano otkrije pa se onda na vrijeme i djeluje, tako da jednog dana budu djeca sposobljena da mogu koliko toliko samostalno živjeti. Udruga trenutno pomaže 13 djece kojima su dijagnosticirani autizam i poremećaj senzorne integracije. U godinu dana postojanja udruge Zaprešić je postao grad u kojem imaju puno bolju skrb nego prije. Veliki napredak i olakšanje roditeljima i djeci napravljen je otvaranjem posebnog razreda za autističnu djecu. Osnovala se razred prošle godine u škole Augustinčića i jako smo zadovoljni. Evo, djeca jako lijepo napreduju, nisu u stresu, ne putuju nigdje daleko. Trenutno se udruga bavi opremanjem sobe za senzornu integraciju u župi Marije Kraljice Apostola kojom bi djeca s poteškoćama u neverbalnom načinu ponašanja dobivala prijeko potrebnu terapiju u svom gradu. Soba je pri kraju sa opremanjem. Fali nam još nešto novaca do kraja za opremit i normalno za senzornog terapeuta. Sad smo u toj fazi da tražimo senzornog terapeuta i financiranje. Već ga imamo, ali trebamo ga financirati. Klub Zaprešićana Zaprešćan održao je redovnu godišnju izvještajnu skupštinu. Članovi su se osvrnuli na proteklu godinu i planove za iduću. Promocije knjiga, tribine, likovne izložbe i kolonije, sve je to dio programa koji je ovaj klub ostvario u godini iza nas. Među najvažnijim događanjima koje je klub Zaprešćan organizirao su likovna kolonija, a ponosni su i na tradicionalnu humanitarnu aukciju slika, ističe predsjednik kluba. Najvažnije je da smo uspjeli zatvoriti naš financijski plan za realizaciju programa u ovoj godini. To je naš tradicionalni program, znači likovna djelatnost, glazbena djelatnost, izdavačka djelatnost, onda ono tradicionalno tribina sa gradonačelnikom i imat ćemo 2-3 druženja sa građanima. Klub Zaprešićana tijekom godina okupio je velik broj članova, intenzivno rade na očuvanju baštine i tradicijskih vrednota našega kraja. Sudeći prema planovima za tekuću godinu, na tome će i dalje ustrajati, a jedna od želja kluba je u 2014. godini urediti prostor kluba. Mislim da bi to vrlo uskoro moglo biti uređenje kuće koju koristimo, odnosno dvorišta kuće koju koristimo, gdje bi pokušali postaviti klupe i stolove. Kad nekoga primimo, da ga možemo primiti onako kako to doliči gradu Zaprešiću i njegovim ljudima. Ipak klub se već neko vrijeme bori s manjkom mladih članova. Bio bi puno, puno sretniji da je veći odaziv mladih ljudi. Nama kronično nedostaje interes mladih ljudi za rad kluba Zaprešćana, jer evo i sad vidite ovdje, vidit ćete i na skupštini, prosjek godina baš nije u cvijetu mladosti i nije mi jasno zašto mladi ljudi nisu zainteresirani za održavanje tradicijskih običaja svoga grada u kome žive. Ja koristim svaku priliku da ih pozovem. Predsjednik dodaje da zato razmišljaju o osnivanju odbora za mlade. To bi me osobno radovalo i mislim da bi to i oživjelo rad kluba u smislu novih ideja, ali mladi ljudi uvijek imaju nove ideje koje bi mi stari podržali malo i pogurali. Zaprešićko kazalište djece i mladih pred prepunom je dvoranom Pučkog otvorenog učilišta održalo premijeru svoje prve ovogodišnje predstave naziva Najveća su šteta, droga i cigareta. 15 mladih glumaca izvedom poučne predstave oduševilo je sve prisutne. Kao što i naziv kaže, tematika predstave vezana je uz prva iskušenja i društveno dokazivanje mladih konzumiranjem cigareta, droge i alkohola. Prvenstveno je namijenjena edukaciji mlade publike o štetnim navikama putem zabavne izvedbe s elementima mjuzikla. Tekstopisac je Dražen Ferenčin, inače redatelj kolega. Tu predstavu odabrala sam za stariju grupu koja su sad većinom 7. i 8. razredi, zato što govori upravo o nekim problemima mladih koji i o njihovoj dobi, dakle ono što i jesu sada te prve ljubavi, prva iskušenja, dakle da li će
da li će probati pušiti, da li će piti, da li će se zaljubiti, sve ono što je u stvari u toj dobi aktualno. Predstava je danas dobro prošla i svi smo se skoncentrirali. Neki su od nas imali treme, ali evo, preživjeli smo. Predstava mislim da je bila odlična, možda je bila koja greška, ali uvijek se zakrpalo, znači nije se ništa posebno privećivalo. I mislim da smo to dobro odradili, smo se dosta trudili za to. Kazališna skupina iza sebe ima već dvije predstave, a s najnovijom planiraju gostovati u okolnim školama u kojima je navedena tema najaktualnija. Svakako bi se volili predstaviti svim školama u blizini, barem toliko, a i znamo sigurno da odlazimo u Krapinu na gostovanje, a nadam se da ćemo uspjeti organizirati neka druga gostovanja. Poučna i zabavna, mislim da ima smisla, da je vidio i ostale djeca. Plemeniti turnir taekwondo kluba Zaprešić osmi je put okupio brojne sportaše iz zemlje i inozemstva. Osim sportskog dijela, turnir je bio prvo događanje u sklopu projekta Budi mi prijatelj, stop vršnjačkom nasilju. Natjecalo se u svim dobnim kategorijama, od kadeta i juniora do seniora, a atraktivne borbe i brojni vrhunski sportaši još jednom su pokazali zašto je upravo ovaj turnir jedno od važnijih sportskih događanja. Znači, Hrvatski taekwondo savez ima obavezan kalendar gdje su prvenstva Hrvatske i otvoreno prvenstvo Hrvatske, a ovo su iz prateće kalendara. U prateće kalendaru svi klubovi koji žele, imaju volju i mogućnosti organizirati ovako nešto, imaju turnir. Znači, mi smo uspjeli sada da ima cijela Hrvatska, Dalmacija, Istra, središnja Hrvatska, a ovaj turnir po svojoj brojnosti definitivno među najbrojnijim i najkvalitetnijim turnirom. Naziv Plemeniti turnir ove godine za razliku od prošlih bio dvostrukog značenja. Osim podsjetnika na plemenitašku povijest grada, promovirala se i nova akcija taekwondo kluba Zaprešić. Tako je turnir bio prvo događanje u sklopu projekta Budi mi prijatelj, stop vršnjačkom nasilju. Upravo zato prisutne se tijekom cijelog natjecanja podsjećalo na važnost sprječavanja nasilja, posebice među mladima. Klub koji radi sa 200 i nešto djece, mi smo imali nažalost dosta često i priliku gdje smo se susretali sa takvim problemima, tako da u suradnji sa Centrom za socijalnu skrb, sa školskim pedagozima, roditeljima, mi smo pokušavali pomoć u tim situacijama posredovati, tako da iskustva imamo i želimo se još više posvetiti da tu pojavu je teško suzbiti, ali ju možemo smanjiti. Ove borbe na tatamiju, to nisu neprijateljske borbe, to su stvari prikazi i nadmetanja partnera i suparnika koji u stvari u kojem suci vrlo objektivno i oprema pokazuju koje zauze bolje rezultate. Ali u taekwondou se borbi protiv nasilja i u stvari zalaganju za mir i miroljubivost i prijateljstvo posvećuje posebna pažnja. S obzirom da je nasilje prisutno, taj osjećaj sigurnosti koje ljudi koji počinju vježbati taekwondo dobivaju i imaju, on je vrlo potreban da se uopće ne ulazi u situacije na koje bi nasilje bilo se dogodilo. Akcija će se u narednom vremenu nastaviti edukacijama po školama gdje će mladi s iskustvom nasilja širiti svijest o opasnostima takvog ponašanja. Zagrebačka županija dodijelit će u 2014. godini više od 2 milijuna kuna za programe u kulturi. 868 tisuća i 500 kuna predviđeno je za manifestacije u kulturi, 289 tisuća za knjižničnu djelatnost, muzijsko-galerijska djelatnost financirat će se s 434 tisuća kuna, dok je za amaterizam osigurano 275 tisuća kuna. Za ostale nepredviđene programe u kulturi županija je osigurala 83 tisuće kuna. Proteklog vikenda policijska postaja Zaprešić bilježi nekoliko prometnih nesreća, kaznene prijave i dvije provale. Detalje pogledajte u policijskom izvješću. 28.3. dogodila se prometna nesreća u ključu Brdovečkom, zatim na državnoj cesti D1 u visini mjesta Jakovlje, zatim u Zaprešiću u ulici Obrović kod broja 30, u Brdovcu u ulici Pava Beruhana i križanje s Josipa Anića, zatim u Zaprešiću na Trgu mladosti broj 10 i dogodila se još u Zaprešiću na raskrižju ulice Bana Jelačića i Vladimira Novaka. Radi se uglavnom prometnim nesrećama sa materijalnim štetama i bez ozlijeđenih osoba. Zatim 28.3. u 15.45 sati u policijsku postaju pristupila je muška punoljetna osoba koja je tom prilikom prijavila prijetnje. Od sada je policijskih službenika kriminalističke policije zaprimljena je kaznena prijava. 28.3. u 18.30 sati u policijsku postaju pristupila je ženska punoljetna osoba koja je tom prilikom prijavila kazneno djelo prijevare počinjene od strane ženske i muške osobe koje su i na prodaju nudile masažnu kaznu.
Od strane policijskih službenika kriminalističke policije zaprimljena je kaznena prijava. Zatim 30.3. u 9.55 sati u mjestu Bukovje Bistransko na raskrižju ulica Stubička, Matija, Gupca i Mihanovićeve dogodak Franka Nesića između bicikla i osobnog automobila, kojom prilikom su ozljed zadobili biciklist i vozačica osobnog automobila, te su kolima hitne medicinske pomoći doma zdravlja Zaprešić preveženi u kliničku bolnicu Sveti Duh. I 29.3. zaprimila je dojava o provali u kuću u mjestu Donja Bistra u Stubičkoj ulici i provala u kuću u mjestu Zdenice Budovečke u ulici Gmajna. Od strane policijskih službenika kriminalističke policije zaprimljene su kaznene prijave. Sutra od 8 do 11 sati bez struje će biti sljedeće ulice u Zaprešiću. Janka Draškovića, Ivana Mažuranića, Janka Oršića i Bana Josipa Jelačića. Od 8.30 do 13.30 struje neće biti u Mariji Magdaleni, u Zelengajskoj, Magdalenskoj i ulici Obršije. Od 8 do 15 sati bez struje će biti Zagrebačka ulica u Jakovlju. 3. travnja u galeriji Anima u srednjoj školi Ban Josip Jelačić s početkom u 19.30 održat će se otvorenje izložbe Helene Ohnjic pod nazivom Čarolija svakodnevnice. 5. travnja na infopunktu na Šetnici s početkom u 10 sati udruga Žena zna održava uskrsnu radionicu. 5. travnja u Kuglani športsko-rekreacijskog centra Zaprešić s početkom u 13 sati odigrava se utakmica ženske kuglačke lige između ženskog kuglačkog kluba Zaprešić i kuglačkog kluba Mlaka iz Rijeke. 5. travnja u Vršilnici s početkom u 17 sati održat će se susret motorista u organizaciji motokluba Mogila. 5. travnja u Maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta s početkom u 19.30 održat će se koncerti iz ciklusa glazbenog prstena Zagrebačke županije na kojem će nastupiti Lovro Pogorelić na glasoviru. Bilo bi to sve za danas. Hvala vam na pažnji i lijep pozdrav do sutra.